tebi onaj pesak. Pronađen je novo mjesto na Čarnica Fest, jer nije puno prostora. Ako neko zna serijski broj, vratit će biti. Nići ga. Mira Morbi! Šta je ovo Sjevini Magiri, dobro Morbi danas? Gledaj ovo je! Benito uvijek ima plavu mašineriju! Gumeni, Benito, crvi. Benito, šampion, malo. Za dobrim volovima i prašina se vidje kako kaže. Gorane, sjedi, sjedi. To je šta? Sjedi, Gogi. Aj, Gumare! Aj, Gumeni! Nije prašina za dobrim volovima i koga nam uzeši. Gumeni! Aj, Gumare! Stvarno dobra borba, može li vjena to je za sve dobra gospoda? Gumare! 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 Benito je malo desno, Benito! Benito se ne odiče, trika pod imenom Gumeni! Gumare! Zećo je A.Salića! Gumare! Armini, daj podiži ruku! Armini, A.Salić, Zećo! Gumeni! Gumare! Evo na Dine Zunkića, dobio se po kratu Dine, malo prije poziva, dobio će Dine po kratu. I vidu lakši, vidu. Salonske luke. Gumare! Dobra borba, zaista. Bumko! Bumko! Dobra borba, oba dobra. Gumeni! Gumare! Ali udara dobro da im rovi. E, nemaš pravo odavde da navija. Aj, Gumeni! Gumeni! Gumko! Gumare! Gumke! Bježi, Kike, bježi! Gumeni! Gumeni! Oba dobra! De malo sjedi, Bomak, sjedi! Savo! Ovo je bom kundi, ja bom se nam bolo. Aj, stavio! Kako je deko, još to je, ovo, ne, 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 što on lagao, kupi je kosko na bolo. No, sati će, evo. Nije? Vište radi. Vjedio Benito.